Pozdrav našem prijatelju Aleksandru Jovičiću Bobanu. Evo, želimo mu Jurica i ja sretan rođendan i sve najbolje, da mu Bog dragi da puno zdravlja i sreće i veselja u životu. Hvala ti što voliš Izvorno, evo i mi volimo i gajimo, a živio ti nama 100 godina pa da se lijepo družimo i poštujemo. Sretan ti rođendan i sve najbolje. Sretan rođendan. Prijatelju 100 godina. Živio. Sretan ti rođendan još jednom. I godinu isto. Hođer.